o Zagrebu malo kasnije, samo kratko. Je li te iznenadio odlazak Slavka Gulužaj? Pa iskreno ne znam šta bih vam rekao ovoga. Desila nam se ta teška utakmica ovoga proti Poljaka gdje smo svi mislili da ćemo proći u polufinale, ali nažalost Poljaci su u toj utakmici bili bolji i zasluženo pobjedili. Tako da povratk, sa samim povratkom sa svjetskog prvenstva donešena je ta odluka ovoga. Iskreno nismo se nadali, smo očekivali ali to je i ljudi na vrhu koji odlučuju i nadam se da će novi izbornik ovoga, e, imati što, što bolji rezultat. amo možem li se sreću dalje. Luka, e, nekakav dojam tvoj e, do, iz Dohe, osim što je sport ne imao najbolje predstavnice u novinarskom dijelu, e, to smo sigurni. E, kakav je tvoj bio e, dojam svjetske smotre? Pa evo, kad se sve sleglo, na kraju ostaje nekako jedna žal za, za onim što nam se otvaralo samim ždrijebom do, do nekakav put o kojem su svi pričali do finala. Ali eto na kraju treba biti realan i treba stati za ono što smo napravili. E, opet će svi reći da je šesto mjesto neuspjeh možda je za, za Hrvatsku, ali eto mi smo onaj cilj s kojim smo dole krenuli ostvarili, izborili smo kvalifikacije za olimpijadu i sa tim moramo krenuti dalje.